Dobro jutro svima, isprika na malom kašnjenju. Dobrodošli na današnju redovnu pres konferenciju gradonačelnika grada Zagreba i njegovih zamjenika. Na početku riječ daje gradonačelnik Tomislavu Tomaševiću. Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na redovnu konferenciju za medije gradske uprave. S obzirom na događanje od jučer, otkazali smo se ove druge teme, kada smo jučer otvoriti muzej Prigorje nakon cjelovite obnove i danas ćemo se fokusirati isključivo na, mislim, naravno ako bude drugih pitanja, odgovorit ćemo na njih, ali što se tiče ovih tema koje proaktivno komuniciramo, isključivo ćemo se fokusirati na situaciju oko odlagališta Jakuševec. Što se tiče ono što je isto tako, ja bih rekao, i najvažnije, jučer sam najviše posjetio ozlijeđenog rada kao kamica Rebro, razgovarao sam s njim i sa dežurnom liječnicom i njegovo stanje, kao što znate, za sada stabilno i izvan je životne opasnosti. Izrazio sam žaljenje zbog svega što se dogodilo jučer, te ponudio pomoć svu, kako god možemo pomoći što se tiče gradske uprave, što se tiče gradskih poduzeća. Što se tiče kakvoće zraka, to je ono što građane isto tako jako zanima. Napravili smo dodatna mjerenja mobilnim uređajem od Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar. I najnovija mjerenja se napravila danas u 10 ujutro i ta mjerena kakvoće zraka pokazuju i dalje da su koncentracije sumporovodika, amonijaka i merkaptana daleko od dozvoljenih vrijednosti. Odnosno, konkretno, kad govorimo o sumporovodiku, oni su manje 0,2 ppm-a u odnosu na dozvoljene vrijednosti koje su čak 7 ppm-a. Znači, skoro 35 puta više. Kad govorimo o amonijaku, oni su 0,68 ppm-a, danas u 10 ujutro u odnosu na 20 ppm-a koje su dozvoljene vrijednosti. Što se tiče merkaptana, oni su opet manje 0,25 ppm-a. Zašto govorim manje? Zato što su to znači vrijednosti koje su manje od nečega što uopće uređaj može izmjeriti. A dozvoljena vrijednost su 3 ppm-a. Znači, i dalje smo svjesni da je neugodan miris u gradu, međutim, ponavljam, ovo su koncentracije koje su daleko od manje od dozvoljenih vrijednosti, u tom smislu one nisu opasne za zdravlje, iako se naravno radi o neugodnom mirisu. Što se tiče samog daljnjeg odlaganja otpada, bilo je različitih krivih informacija da se odlagalo noćas na Jakuševcu, to odlučno demantiram. Sukladno zapisniku koji je dobiven od Državnog inspektorata, jutros, je iz kamiona koji su već bili puni MKO-a, koji se skupio jučer, ti su kamioni jutros ispražnjeni i to na dio plohe na kojem ne postoji zabrana odlaganja od strane Državnog inspektorata. Danas zapravo spomenuti kapaciteti kamiona koriste u prvoj smjeni prije svega za odvoz otpadnog papira i plastike, s obzirom da jučer, budući da se kamioni nisu mogli isprazniti kako bi se odložio MKO, nije se mogla izvršiti ta usluga vezano za odvoz otpadnog papira i plastike, tako da će to danas ići u prvoj smjeni i nastavit će se isto tako i u drugoj smjeni. I naravno smo u komunikaciji sa nadležnim državnim institucijama da se što prije stabilizira odvoz i odlaganje otpada na samo odlagalište. Prvo odron koji se dogodio 11.11. je bio sa plohe 6.2, ali dio toga otpada je završeno na plohi 6.3 koja je bila i prije pripremljena za prihvat novog otpada. Nju smo počeli interventno koristiti već tada, dakle već zadnje 3 tjedna se uopće ne odlaže na samom tijelu odlagališta. I ova ploha 6.3 na kojoj smo danas dovezli otpad od jučer, dakle miješan komunalni otpad od jučer, je upravo kroz zapisnik koji imamo od Državnog inspektorata proglašena da se na njoj može neometano raditi. Mi smo još nastavno na to poduzeli određene mjere. U dogovoru s izvođačem radova radimo jedan plato gdje će se od sutra pa nadalje, dakle, moći i dalje odlagati taj miješani komunalni otpad. Dakle, sve moguće mjere koje će povećati sigurnost rada smo poduzeli, dakle u skladu sa preporukom. Direktor Čistoće kao odgovorna osoba u Čistoći dijelim sa tim radnicima rizik. Ja sam s njima osobno danas bio sa jednim dijelom radnika i vozača upravo da damo procjenu kako oni doživljavaju trenutnu situaciju. Dakle, otišli smo na lice mjesta ujutro,
Tamo smo se dogovorili smo se sa izvođačem radova kako bi poduzeli dakle, sve one mjere kako bi se radnici osjećali sigurno. Dakle, nekakve apsolutne sigurnosti kao bilo čemu nema. Sad može doći do potresa, tako da to je jedna situacija s kojom mi jednostavno živimo. Ali sukladno po preporukama dakle, inspektorata, ta ploha je sigurna. Tvrdim da je neko nešto krivo vidio, ali baš zato što se dogodila ovakva havarija, mislim da s obzirom i na mogućnost uzrokovanja i tla i otpada i činjenicu, kao što sami kažete, sve se vidi, mislim da će onda i nalaz, dakle i našeg vještaka i svih mjerodavnih institucija biti točan. Tako da onda ćemo komentirati da li nešto nije napravljeno, kako je trebalo biti. Prije konferencije za medije tražili na sastanak sve četiri tvrtke privatne koje su ugovorene kao izvođači, plus nadzor. Novi nadzor, stari nadzor i imali smo sastanak s njima i tražili izvješće o tome zašto oni, što oni misle zašto se ovo dogodilo. Znači možda da podsjetimo još jednom za one koji to propituju. Znači situacija da privatne tvrtke upravljaju održavanjem Jakuševca je nešto što je naslijeđeno i što postoji ta praksa već 20 godina. Molim vas, ja vama ne upadam. Znači, javna nabava je isto tako bila i u našem mandatu, javili su se samo znači, jedan konzorcij u kojem je ista tvrtka zapravo HIS koja de facto 20 godina je tamo na odlagalištu Jakuševec. To je vrlo kompleksna građevina koja se gradi, zato postoji projekt, postoji građevinska dozvola, mi nismo ni mijenjali niti projekt, niti građevinsku dozvolu koja je zapravo još znači, od početka 2000 godina. Vrlo kompleksna građevina, najveće odlagalište u Hrvatskom, pa i u ovom dijelu Europe. Stručnjaci koji su na njemu radili, a bio je doista veliki ekspertni tim, neki od njih, nažalost, više nisu ni živi. Svi drugi eksperti koji jesu, njih smo isto tako jučer kontaktirali i napravili jednu radnu stručnu skupinu koja će pomoći sudskom vještaku koji je angažiran da utvrdi kako se to dogodilo i kako da se to više ne ponovi. I samo bih rekao da u toj situaciji znači, iz naše perspektive, s obzirom da su te tvrtke najbolje upoznate sa odlagalištem Jakuševec, ove neke kritike koje dolaze iz oporbe da je trebalo taj posao povjeriti Zagrebačkom holdingu održavanja Jakuševca, samo zamislite što bi bilo da smo mi to napravili, a da se ovo dogodilo. Znači, u tom smislu, odlagalište je vrlo kompleksan sustav, i ono, mi smo smatrali da je najbolje da ga grade oni koji ga grade već 20 godina.